Bože, dobar dan svima, lijepi pozdrav. Evo još jedna redovita sjednica predsjedništva i našega kluba u Saboru, Europskom parlamentu, svih naših županijskih dužnosnika, gradskih, na kojima smo raspravili niz političkih pitanja, a budući da je započeo mjesec ožujak, donijeli smo i neke ključne odluke kada je riječ o raspuštanju Hrvatskog sabora i o sljedećim parlamentarnim izborima. Prva strateška odluka da će se izbori za Hrvatski sabor održati prije izbora za Europski parlament. Druga je da će ovo biti zadnja sjednica Hrvatskog sabora prije njegovog raspuštanja. Treća je da će izvještajni sabor HDZ-a biti održan 17. ožujka u dvorani Lisinski, točno 4 godine i 2 dana od kada smo kao tim odvažno za Hrvatsku bili izabrani na dužnosti predsjednika, zamjenika i 4 potpredsjednika. Danas smo odredili da će glavni tajnik stranke biti šef izbornog stožera HDZ-a, da će Nina Obuljen Koržinek biti članica izbornog stožera zadužena za izradu programa, da će gospodin Vlatko Vuković biti nadležan za financije, da će Marko Milić biti čelnik političko-medijske komunikacije u izbornoj kampanji, a da će glasnogovornik kampanje biti glasnogovornik stranke gospodin Kavo. U stožeru će biti još veliki broj drugih ljudi, ali ovo su oni koji su najbitniji. Što se tiče izbornih jedinica, odredili smo i koordinatore, ujedno i nositelje izbornih lista. Ja ću nositi izbornu listu u prvoj izbornoj jedinici, Gordan Jandroković, predsjednik sabora u drugoj, Anđelko Stričak, član predsjedništva i župan Varaždinski u trećoj, Ivan Anušić, potpredsjednik stranke vlade, ministar obrane u četvrtoj, Marin Piletić, ministar rada i socijalne politike u petoj, Davor Božinović, međunarodni tajnik stranke i potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova u šestoj, Tomo Medved, zamjenik predsjednika HDZ-a, potpredsjednik vlade i ministar branitelja u sedmoj, Oleg Butković, potpredsjednik i stranke i vlade, ministar prometa u osmoj, Ivan Malenica, ministar pravosuđa u devetoj, Branko Bačić, potpredsjednik stranke, potpredsjednik vlade i ministar graditeljstva u desetoj. Izbornu listu u 11. izbornoj jedinici nosit će državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske, gospodin Zvonko Milas. To je kad je riječ o pripremama za izbore.